Petrinja lagano posta isto što i Vukovar simbol gdje se razne ekipe međusobno obračunavaju. Pa se dogodio ozbiljan incident, premijer je napadnut grudama snijega, nije to sad nešto tako strašno, ali je vrlo neugodno. Nastoje neki plaćenici, neki provokatori dokazati da je premijer jedini odgovoran. Ja vam otvoreno tvrdim, to nije istina. Dame i gospodo, živimo u zemlji koja je bankrotirala, koja nema para i mi jednostavno nemamo te pare da bi obnovili Petrinju. Druga stvar, moglo se više, sasvim sigurno, ali mi imamo jednu uhljebničku mrežu gdje nitko nema nikakvu odgovornost i to je namjerno tako napravljeno da nitko ne bi odgovarao i da nitko eventualno sutra ne bi snosio posljedice za svoje postupke. E vidite, kad imate takvu situaciju, onda je sasvim normalno da ne znate što bi. Meni se ne sviđaju istupi gospodina predsjednika države, koji sad po Petrinji, je li došao i on glumi, kaže ima onih koji su odgovorni. Da, u slučaju Petrinje sigurno ima netko tko je odgovoran i negdje na nekom papiru piše tko je odgovoran. Ali gospodin predsjednik je bio premijer i tada se znalo tko je odgovoran, pa smo mi imali situaciju da imamo najlošiju vladu, najlošijeg premijera u povijesti Hrvatske, da su sve godine bile recesijske i mi smo bili jedina zemlja u Europi koja je bila u recesiji i koja je na kraju pala na zadnje mjesto u Europskoj uniji po bilo čemu. E vidite, u cijelom tom kolopletu je i narod. I ja vječno zagovaram istu tezu, narod ima politiku kako zaslužuje. Ako je taj narod birao one koji su se izredali na mjestu premijera, predsjednika i stalno bira te jedne te iste i nikako da shvati da su svi oni odgovorni za ovo što se događa, onda taj narod zaista zaslužuje da ima to što nema.